Dragi moji, približava se naš dolazak u Kanadu na već dugo najavljivanu turneju. Ovog puta uz standardno moj ansambl Kultura Music na čelu sa majestralnim umjetnikom na harmonici Samirom Hođićem dolazi i mlada zvijezda u usponu Ermin Ređić Bubi. Održat ćemo tri koncerta. Prvi koncert će biti 4. marta u Torontu 10. marta u Vancouveru i 11. marta u Kalgariju. Dođite da provedemo nezaboravne trenutke uz naše najljepše pjesme i sevdalinke. Voli vas vaša Hanka.